Jack London, američka pustolovina, naslov je dvodjelnog dokumentarnog filma o velikom američkom piscu, čiji prvi dio večeras prikazujemo. Pustolovinu njegova života uz pisanje dobrim su dijelom odredila putovanja. Utjehu tijekom teškog djetinjstva pronalazio je baš u putopisima, da bi se nešto kasnije i sam odazvao zovu divljine i slobode. Pustolovna putovanja odredila su i živote naših večerašnjih gostiju, putopisaca Jurija Bubala i Hrvoja Ivančića. Kakav je odnos putovanja i pisanja? Koliko nas putovanja mijenjaju? Što čini dobar putopis? U studiju Hrvatske televizije s nama je Hrvoje Ivančić, pisac i novinar. Dobro vam večer i dobro došli. Dobro večer. S nama je Juraj Bubalo, putopisac i profesor filozofije i sociologije u jednoj zagrebačkoj gimnaziji. Dobro večer i vama i dobrodošli. Dobro večer, hvala. Hrvoje, vi ste član Hrvatskog društva pisaca od 2015. godine i sve vaše knjige su bazirane na putovanjima i to na pustolovnim putovanjima počevši od onog putovanja čamcem iz Zagreba prema Crnom moru preko putopisnog romana Samsara do zbirke priča Zatar. Uh, jesu li te pustolovine koje ste doživjeli uh, probudile pisca u vama ili je zapravo pisac krenuo u pustolovine? Da, kad bi razmišljao malo duže o tome, stvarno mislim da je to, su te dvije stvari usko vezane. Ali ja sam od uvek htio se baviti pisanjem i pisanjem i istraživanjem i novinarstvom u stvari, još od nekih najranijih školskih dana čak. Mislim, možda nisam imao dovoljno hrabrosti ili samo pouzdanja da u početku to ispoljim prema van, ali to je e, e, počelo rasti kako sam se sam odaslao, samoga sebe odaslao u svijet i počeo putovati. I nekako sam započeo upravo i pisati na putovanjima. Tako da je, putovanjem je velika inspiracija i nekako sam oslobodio e, e, tu energiju sebe, prenevši je na papir upravo vezano uz putovanje i uz teme sa putovanja. I dobro ste spomenuli moju prvu knjigu, Dunavski bluz, pustolovinu mog prijatelja Tita i mene na malenom gumenom čamcu od Zagreba do Crnog mora. Pustolovini koji su prije nas napravili samo Marino Zurl i njegov kolega 50 godina, još davni 50 godina, pišući reportaže za Globus tada. I mogu na neki način reći da je to bila da velika velika prekretnica zaista. Na oba, na oba ta polja. I vi ste strastveni putnik baš kao i hrvoje, a opisuju vas kao putnika s knjigom u ruci. Što vam znači čitanje a što pisanje na putovanjima? Pa mislim za putopisca i putnika sve su to nekak povezani. Povezani djelatnosti i procesi. Mislim i samo putovanje započinje bar i kod mene ono sa čitanjem nekakvih putopisa, pustolovina, romana, knjiga što mi je i stvorilo želju ne samo da putujem u te zemlje i krajeve i vidim to svojim očima, ovaj, nego da i sam steknem iskustva takva kojima bih htio pisati. Tako da je ovaj, teško mi je u biti reći ili prije ne znam, sam osjetio želju za pisanjem ili za putovanjem. Ovaj, a, a i na samom putovanju naravno, kad su duža putovanja u pitanju, a uglavnom su bila takve su to dalja putovanja na istok. Čovjek nosi neke knjige, upućuje se u ono što čita. Ovaj, I ono što je ranije čitao kao da nekako brže prima u sebe na licu mjesta, na mjestima gdje je to ovaj, gdje su se radnje recimo tih ovaj, knjiga događale. Meni je to bilo prvo putovanje, sad i kolega Hrvoje govorio o knjizi Dunavski bluz, prvo spuštanje rijekom, nekakva inicijacija o putnika. Mi je to bilo rođenje putnika, prvo putovanje u Grčku nakon prve godine fakulteta. Zapravo sam otišao spremati ispiti iz grčke filozofije na putovanje. Ponio sam s ovom u ruksaku nekoliko knjiga ove, i tamo sam ih čitao. I zapravo, vrativši se s putovanja, sam vidio koliko sam brže usvojio sve to što sam tamo čitao, gledajući to pred svojim očima, nego samo Ovaj, uh, da sam doma, ne znam, među četiri zida to usvajao kao nekakvo gradivo, kao mrtva slova. Bila je dakle tak... petica na ispitu. Da, bio je ovaj uspješan ispit. I tak je, eto sam i krenuo ono s tim. I nastavio zapravo ovaj, putovati s knjigom u ruci, da se tak izrazim. Hrvoje, e, regije u koje, kojima se neprestano vraćate, koje proučavate, su Bliski istok i istočna Afrika. Zašto? Puno sam se pitao o tome zašto baš u te regije. A kad sam kao mlad čovjek, student, isto tako počeo putovati kao i većina putnika, shvatio sam da ne mogu proći cijeli svijet i ne mogu vidjeti baš sve. I ako ću se natjecati na neki način s ostalima da proputim čim više zemalja, imam čim više žigova u svojoj putovnici i da na kraju to sve će značiti ništa. I tako su me neke regije zakačile koje su nam bliske, a to je bliski istok i turbulentne, u kojoj sam i počeo, u koje sam i prve putovao, dakle, to su i Sirija, Egipat, blisko istočne zemlje. I odlučio sam se pozabaviti malo više sa kulturom na, na tim područjima. A slično je sa Afrikom, Kongo, To nam Uganda, baš nije toliko blisko. To nam nije toliko blisko, ali tamo me je privuklo upravo to što nije, nije toliko blisko i shvatio sam da je to jedna... Zaista ono, neću reći da je to bijelo polje na karti ko što je nekad Afrika bila, ali bijelo polje u, u, u našim glavama zaista jest jer mi o tome jako malo znamo. Znači mi iz naše kulture o centralnoj Africi i generalno o e, supsaharskoj Africi ne znamo gotovo ništa, osim da tamo žive ljudi plemena koji su ratoborni, eto, puno je gladi i puno krvo proliče. Međutim, kad malo zagrebete i dođete, ja, ja isto nisam znao puno. I ta znatiželja me konstantno vukla i vuče me da se vraćam u te zemlje. I eto, sada već deset godina putim Kongom prvenstveno i, i, i buduća knjiga će se upravo baviti s tom regijom. Odlično. Ja. E, vi ste putovali i pisali o području od Grčke, bliskog istoka, do Šrilanke, Kambođe, a najviše ste pozornosti zapravo poklonili Indiji. Pa Indija je bila zapravo prvo moje veliko putovanje nekako. Ovaj, kad sam spomenuo o fakulteti, prvu godinu, zapravo prvo putovanje, a ovo prvo veliko putovanje u Indiju je bilo zapravo nakon uh, fakulteta. Dakle, prije nego što, ne znam, ovaj, išao sam se malo orijentirati na Orient, uh, skupiti malo konce u svoje ruke, vidjeti gdje sam u cijeloj toj priči. I ovaj, Indiju sam i kao nekakvo putovanje, što se opisuje putovanje u Indiju kao nekakav put samospoznaje ili makar put, ne znam, transformacije sebe kao osobe, pogotovo u tom formativnom razdoblju, kako bismo željeli biti, kako smo maštali ove, biti. Tako da meni Indija prvenstveno ima to neko osobno značenje. Ove, a onda sam zapravo zaljubivši se na neki način u Indiju, istražujući je još, jer nakon putovanja, ovo što smo pričali malo prije, čovjek ima potrebu još čitati o tome, ovaj i pisanje, onda isto kao i putovanje prije toga i prvotno čitanje, neki način istraživanja svega toga, način prisiljava čovjeka da nekako jasnije misli sve te stvari, da ih sam sebi objasni. Pišući zapravo tu prvu knjigu o Indiji, dovršavajući se sam ponovno otišao u Indiju. To je bilo pet godina zapravo nakon prvog putovanja, onda pet godina opet i tako je nekako, nekako mi se čini da će se uvijek vraćati toj Indiji nekako prva ljubav ono, i u smislu putovanja i otkrivanja svega što ono nosi, a i nekako ima osobno intimno značenje. Ali donekle vam se i podudaraju neka područja na koje ste putovali. Vjerujem da ste razmijenili iskustva. Koliko su ta iskustva slična, koliko se razlikuju? Imamo, Jure i ja imamo nekih sličnih iskustava, dakako. Pa čak smo zajedno počeli Hrvatske rijeke istraživati u zadnjih par Lijepo, godina. Da. Je, je, tako je. Tako je. Prolazimo i ove domaće ljepote. Dobro, bili smo ja. i skupa u Bili smo i znači u Gruziji. i putovali ste u smo se, Pa sreli smo je, se. Sreli je, se sreli ste se, sreli smo se da. Više puta sam ga slučajno sreo tako na neobičnim <laughs> tako mjestima. Tako mali svijet. Sreti na Velebitu često, onako, <laughs> samo se pojavio na tom puteljku Planinarskoj stazi. E, da, pa naša je putovanja su nekako slična su mjesta, ali mm -hmm. ima, ima tu dosta različitosti u pristupima. Jure je taj Mogao bih više nazvati putnik sa tragač duhovni jedan. Dok sam više nekako fokusira na geopolitiku i na, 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 na sukobe mogli bismo reći unutar razlog. Dobro, ti si iz tih novinarskih voda da. Ono krenuo i tako. sasvim druga zapravo. Sigurno onda mnoštvo zanimljivih razgovora da. imate. Već ste spomenuli, znači pripremate se za svoja putovanja i ta literatura na neki način već možda utječe na tu percepciju onoga što ćete vidjeti doživjeti na samom putovanju pa je zapravo ovaj, nikada ne možemo doživjeti te zemlje kao domaći čovjek svakako ovaj uvijek ćemo ih doživjeti kroz prizmu nečega što poznamo kroz prizmu onoga kakva je percepcija tih zemalja naroda kod nas na zapadu pogotovo kad se radi o istoku a pogotovo i ovaj, kroz knjige koje smo čitali meni su zapravo u Indiji, u prvoj knjizi nisam htio se namjerno referirati i spominjati neka imena, ali se zapravo mogu lako iščitati knjige koje su na neki način odredile moju percepciju Indije. Ne samo gdje ću putovati, što ću tražiti, nego i ovaj, kako ću zapravo prihvatiti eh, indijsku stvarnost, stopiti se s njom na neki način. I tako. Tako da definitivno ovaj, to utječe u konačnici na našu percepciju i u konačnici na ono što ćemo pisati o tome. Što je sa stereotipima? Potvrđuju li se oni ili se razgrađuju na put? Pa mislim da je putovanje zapravo jedan od najboljih načina da zapravo razbijamo mnoge ove, ovaj, uvriježene stereotipe. Mnoge stvari, čak i ovo što sam pričao, doživjeti nešto o čem smo čitali, ovaj, na licu mjesta malo kad to odgovara zapravo toj stvarnosti koju smo mi izmaštali čitajući. Zapravo na licu mjesta vidimo da su stvari drugčije. Nekada se i poklope, nekada je to točno to kako smo zapravo čitali, kako smo izmaštali, to su nekak ti trenuci kada nam se ostvari želja neka o pustolovini nekoj ono iz djetinstva, ne znam, dječaštva i tako dalje. Koliko su vama kao povijesničar u postruci važni ti povijesni slojevi kultura koje proučavate i koliko ih razaznajete na licu mjesta? A pa definitivno mi je studij povijesti pomogao u mnogim putovanjima, dao mi je vrlo, vrlo bitnu podlogu da mogu secirati društvo u pojedinoj državi, zemlji ili regiji. A tamo gdje mi to studij povijesti nije dao kao što je slučaj sa već spomenutom Afrikom, tu sam stvarno abovo krenuo proučavati i studirati tu regiju i povijest te države i kontinenta sam. Jel? pošto naravno ne može jedan čovjek i jedan studij dati apsolutno svo znanje iz tog predmeta tako da drago mi je na kraju ispalo da je to baš bio savršen izbor studija upravo zbog i tih putovanja i svega s čim sam se počeo kasnije baviti jer fokus je dakako već smo spomenuli na, na geopolitiku i na ta trvenja među raznim zajednicama u tim trusnim područjima bliskog istoka vi ste radili i kao ratni reporter. Što vas je privuklo tako jednom opasnom pozivu? E, puno sam putovao u Bliskim istokom. To su mi bile prve destinacije za vrijeme fakulteta. I sjećam se, jednom sam krenuo 2007. To bilo autostopom u Siriju upravo iz Hrvatske. Bilo me potrebno mjesec dana da stignem do tamo. I zavolio sam tu regiju, mislim, kao što je Jure spomenuo, to je stvarno koljevka civilizacije, ali je jedno trusno područje od kako je započeo sukob u ove zadnji, znači rat u Siriji. Naravno da sam konstantno i svakodnevno pratio događanja i ta želja za odlaskom u ratno područje sirijsko je konstantno rasla u meni i dva puta sam se našao tamo, 2015. i 2016. I snimili smo jedan jednu dugometražnu reportažu kolega Šafarek i ja upravo za... HRT. E, ne znam, u tom, u tom trenutku kada je čovjek na terenu tamo u, u, dok, dok čuje fjukanje ovih granata konstantno na, na bojištu koje je udaljeno 2 ili 3 km, mislim da nemate vremena ni razmišljati da će vam se nešto dogoditi, jel? To ono kao kad stojite negdje na, na visokoj litici iznad e, mora ili negdje mogli biste svaki trenutak pasti, ali ne razmišljate. Možda taj adrenalin vas nekako ponese. Tek na večer kad legnete ili kad se vratite u sigurnost svog doma, onda vam kroz glavu prolaze sve mogućnosti koje bi se možda mogle dogoditi, koje bi se mogle odigrati. Ne znam, odlučio sam istražiti ta društva koja propadaju i na novo iz pepela, pepela nastaju. A to je usud svakog društva i svake civilizacije na kraju. Znati želje je znači jače od straha u vašem slučaju. Ali i granica uh, hrabrosti i gluposti je također tanka vrlo. <laughs> Kakav je status reportaža u hrvatskim medijima? Nema baš mnogo novinara poput vas. Otimaju li se mediji za vaše reportaže? No, sad ste otvorili stvarno jedno široko pitanje o kojem bi se dalo diskutirati i studije bi se dalo pisati o tome. Um, ne mogu reći baš da se otimaju jer reportaža koja slovi kao kraljica novinarstva jer je zaista potreban kompleksan pristup i, i, i veliko predznanje da bi se reportaža o nekoj temi mogla napisati. E, današnje ono brzo novinarstvo ne trpi te forme, nažalost. Znači jedna reportaža koja zahtijeva obradu na ne znam 10, 15 ili 20 novinarskih kartica ne može pronaći svoje mjesto na portalu ili može ga pronaći u nekim nastavcima i to se uglavnom događa. Ali e, mediji imaju, nažalost, nekakve prioritete. Ili na sreću za njih, ali imaju prioritete. E, vi niste izvištavali s iz ratnih područja, no isto tako ste putovali mjesecima sam. Vjerujem da ste se izlagali isto nizu opasnosti. Koliko je bilo adrenalina, koliko stresa na vašim putovanjima? A, to je zapravo, mislim, ne ide čovjek ovak ne znam, barem ja ono idem sad u pustolovinu. Čovjek ide na putovanje. Zapravo, uh, uzbudljivi doživljaji i događaji su jednostavno ovaj, dio svega toga. Bez da ih tražiš dogodit će se ovaj, nešto. Tako da je a bilo je svako jakih situacija. Nekih ljepših, nekih loših, ne znam. Ovaj, teško mi je, nikad ne mislim, često me pitaju o nekim takvim ono, momentima koje bi izdvojio, mislim... Uh, Evo, ne nešto strašno. Želimo čuti ne. nešto strašno. <laughs> da, pa ne znam, evo tu sam u putu su Indije su padale granate, a vama? to je isto, najčešće se čovjek nađe u tim situacijama vlastitom, ne znam, nepažnjom, glupošću ili, ne znam, inatom i tak dalje. Meni je bila ideja nekih 50 km motorom proći po pješčanoj obali u Bengalskom zaljevu i tam sam zglavio s motorom u zapravo živom blatu i tak se jedva iskobeljo iz toga. Ove, takve neke ono, situacije se znaju dogoditi. Bio sam, ne znam, tri puta su mi zapravo, što ne volim govoriti, jer to onda daje nekakvu ružnu sliku o tim zemljama, što onda samo podcrtava u biti nekakav stereotip, ali u biti nije tako, ali to se može dogoditi svugdje, da čovjeka opljačkaju ili nešto nikad u potpunosti, ali sam znao ostati bez neke opreme, ono, fotoaparata, mobitela i sl. Jer to su neke stvari koje čovjek ima uza sebe pa izaziva pažnju svakakvih ljudi, ovaj, pa eto, onda u nekakvim dva puta zapravo ta tri sam te kasnije shvatio da sam ostao ovaj, bez tih stvari. Jednostavno u tim trenucima ili gužve ili čovjek zapravo ni ne ovaj, vidi to. A onda druge su još i ne znam i bolesti koje su na tom putovanju isto mogu Jel bilo kakvih? zadesiti. Pa bilo ih je više ovaj, uh, od nekakvih ono crijevnih tegoba i tako. Ovaj, nekad duži nekad kraći nekad po desetak dana zapravo ono u hotelskoj sobi čovjek se pokušava sam liječiti nekad ne ide nekad mora i liječniku otići ovaj, dogodi se ono svašta ali nije to nešto što ne znam sad često je tak neke doživljaje u biti i nemam potrebu opisati pogotovo ako u onom što pišem imam nekakav koncept i koliko god zanimljiv ili čak tuhovit ili opasan doživljaj bio jednostavno mi se ne uklapa. Tako da mnoge priče, ne znam, dva puta su me psi napali, recimo. Ovaj, Gdje je to? Jednom u uh, Goriju, u Armeniji i jednom pod Araratom. I to su bili ovi veliki kangali psi koji su čuvali ovce. Ja sam se tam isto zapravo onako, nije preporučljivo tamo ići, nisam ni da li se smije, tam je i vojska i slično. Ja sam samo krenuo prema Araratu, našao jednu dobru poziciju i čekao sam da se a, razbistri nebo, odnosno da se dignu oblaci Sararata, da napravim jednu dobru fotku, da se malo približim, ove, uslikam nekako stado. Sjedio sam naslonjen na kamenu, onda su došli ovi psi koji su se samo ukopali ispred mene i režali na svaki moj ovo, pokret. I tak, ne znam koliko je to trajalo, meni je trajalo cijelu vječnost dok nije došao pastir pa opozvao pse i tako. <laughs> znači imamo ima toga. sreću da ste obojca sad ovdje u ovoj emisiji. Sve je prošlo <laughs> A, <dogadio> dobro. A se svašta, ali Vratimo se vašem pisanju. Znači pišete, kao što smo već rekli, i reportaže, i putopise, i fikciju. Što vam znači ovi novinarski, što književni žanrovi, kada posežete za kojim? Da, te, teško, je, teško je to nekako razlučiti. Čini mi se da mi se isprepliču dosta često žanrovi. A nekad se volim igrati sa žanrovima, pa, pa, pa volim zamisliti što, što taj čovjek ima u glavi, ako ga nisam to pitao uopće. Nego tako negdje sjedim na kolodvoru, promatram ljude i zamišljam njihove priče, pa onda to zapišem. Pišete to... reportaž i onda se počinje odvijati neki pa, da, roman. Da, recimo da je, to, da, je, da je to ta fikcija koju ko, ko, ko nikako ne mogu izbjeći kada se to sve razmota u, u glavi. A upravo kolodvor i takva mjesta... Ta, takozvani nemjesta gdje se ljudi non stop minglaju i isprepliću a niko tamo zaista i zapravo ne živi su mi jako velika inspiracija i poticaj za pisanje sve te priče svi ti ljudi koji, koji imaju nešto iza sebe i svoje obitelji i se nalaze na jednom mjestu to, je, to mi je veliki poticaj rekli ste snimali ste i dokumentarne filmove Kakva, kakvo je iskustvo rada u filmu u odnosu na pisanje ja, ja u stvari ne volim to nazivati dokumentarnim filmovima. Mislim da dokumentarni film zahtjeva ipak malo dublje istraživanje, možda i veći, veći angažman. Mogu li smo to nazvati dugometražnom reportažom. Eto, tako, je. tako da okušao sam se u reportažama u svim medijima. Evo ja, zadnje čak i na radiju, na trećem programu. Uskoro će ići reportaža o Romima u Međimurju. Jako mi je drago da obožavam inače radio kao medij. Nemojte krivo misliti televiziju, isto volim. Ja sam također i na radio na televiziji. <laughs> Eto, radio, dobro. Eto. <laughs> sve medije, mi svi surađujemo, tako je. Eto, odlično. Pa da, drugačiji jesu pristupi, naravno. Drugačije jesu pristupi, ali nekako mi najbolje, ipak pisana reportaža mi leži. Tu sam, tu sam se najbolje istesao. Ali ljudi više vole na, na kraju gledati te slike. Pretvorili smo se u društvo koje je jako vizualno. vizualno da. Vaša zbirka priča je Zatar, dakle priče s Bliskog istoka. E, koliko je tu fikcije, a koliko stvarnih činjenica utkano u tu knjigu? Pa, zapravo, kada bismo išli sada istraživati svaku tu moju od devetnaest priča, mogli bismo pronaći uporište stvarnosti za svaku od njih. Ali pošto su priče pisane iz dvije perspektive, jedna je perspektiva putnika sa zapada, odnosno mene, a druga je perspektiva trećih lica i osoba koje se nalaze na Samom Bliskom Istoku, kao stanovnici koji imaju korene tamo ili kao neki drugi možda novinari koji žive na tom mjestu, tako da ima tu nešto izmaštanog. Recimo, napisao sam priču jednu o čovjeku kojeg je oteo ISIL, to je tada bilo vrlo moćno u medijima. Mene nisu oteli, pa nisam to pa mogao napisati. <laughs> Ali što je zanimljivo dva tjedna, poslije što sam napisao tu priču, došla je do nas svijest da su onog nesretnog salopeka oteli u, u Egiptu. Nevjerojatno. E, tako da neke stvari jesam izmaštao i pokušao sam se uživjeti malo u tu ulogu kako bi to izgledalo da se zaista dogodi. Recimo, zamislio sam da postoji u u centralnom gradu islamske države tada koja je bila vrlo moćna da postoji kako su oni često otimali ljude to im je, to im je u Spljačku, e, e, starina i švec nafte e, bilo treće onako najlukrativnije e, grana ekonomije otimanje ljudi traženje otkupnina nisu oni otimali samo zapadnjake za koje su tražili milijune dolara već su otimali i lokalne vojnike za koje su biti, tražili po stotinu dvjesto dolara zamislio sam da mora postojati neka organizacija koja koja, koja, koja se bav neka krovna organizacija koja to sve drži pod sobom. Odnosno nekako ministarstvo otetih ljudi. Pa sam izmaštao to, takvo jedno ministarstvo sa svim činovnicima koji je to hladno odrađuju svoj posao. I to, su, to je jako puno papira, moraju se stavljati žigovi za svakog otetog čovjeka, ali eto, sve funkcionira nekako u tom ekonomskom smislu. Vi ste pisali znači knjigu Put Indije, Sto dana Azije, Dodir Orienta. Sve su posvećene istočnjačkim kulturama. Pa jesu, a zapravo ovo što smo pričali u različitim medijima u kojima prezentiramo putovanja, meni je zapravo žanr putopisa, ali s obzirom da je putopis hibridni žanr, u njega doista ovaj, pre, presica se s raznim drugim žanovima i doista može biti reportaža, može biti poezija, može biti dnevnik, može biti kratka priča, može biti roman na koncu konca, tako da sam u svakoj knjizi Ovaj, na neki način širio, odnosno ispitivao te granice žanra. Prva knjiga je zapravo i nekako je to nametnula i samo putovanje, moj doživlja iz tog putovanja, da to bude više romaneskni jedan putopis, jedna zaokružena ovaj, cijelina u kojoj, naravno, pričali smo kao ono nekakav put samospoznaje ili ne znam odrastanja ili ispunjenja želja. Naravno i to je jedna dimenzija koju konstantno pratim u knjizi, ali zapravo najviše u knjizi susreta sa ljudima ove, doživljaja s njima, sa tim ove, krajevima i sl. U druge knjizi nekako mi se činilo da je najčišći putopis onaj putopis koji pišemo na licu mjesta, kad sjećanje zapravo kasnije automatski ne samo ne probere neke najupečatljivije uh, momente. Prva stvar je zapravo pri pisanju i izbor o tom što ćemo pisati. Meni je to u putu Indije nekako sjećanje, s obzirom da sam knjigu krenuo pisati tri godine napokon putovanja, a toliko je snažno bilo u meni, zapravo sam se mogo samo prepustiti onome što je zapravo ostavilo najdublji trag u meni i tako sam krenuo pisati ta poglavlja koja su nastala knjiga. Druga knjiga sam htio sasvim drugačiji pristup gdje sam baš uh, uh, se natjerao redovito voditi dnevnik uh, i fotografirati sve što vidim. ovaj uh, Što ne znam je li najuspjelije ispalo, ali meni je to bio na neki način eksperiment da vidim. Dakle, uh, kako izgleda dnevnik putovanja kad ne znaš koji su zapravo uh, ti momenti najznačajniji koji će biti osmišljeni tek kad putovanje zapravo završi, nego ih bilježiš u onom trenutku dok se oni događaju. Ove, naravno to je bio i test e, kako pisati o putovanju na samom putovanju. Jer je to zapravo e, jedan proces koji traje i nakon putovanja, koji zapravo traje i dok pišemo o tome. Kako zapravo procesuirati nešto što još traje. Ove, naravno da je tu bilo ono datuma ovaj praznih u bilježnici, jer nekada je intenzivna događanja nije dopuštaju čovjeku da zabilježi sve što je proživio, pa onda nakon dopiše i slično. A u trećoj knjizi sam e, pristupio putopisu putovanjima kroz e, priče. Zapravo kratke priče, nekad duže, nekad kraće priče, eseje. Jel bila mi ideja, ono malo prije smo ove, spomenuli, na koji način... E, se oblikuje naša percepcija tih zemalja s obzirom da ne znam sam u tim zemljama čitao nekad romane nekada ovaj, dakle, pjesnike piste nekad vojskovođe i slično i onda sam odabrao u biti a, pišući o tim zemljama kroz ljude koji su na neki način obilježili percepciju na zapadu tih istočnjačkih zemalja recimo na bliskom istoku mi je to bio Lorenz od arabije koji mi je bio njegova knjiga Sedam stupova mudrosti, dobar uvid ovaj, ne samo jednog čovjeka, outsidera poput ovaj, Lorensa, eh, nego i u povijest. Ali povijest iz unutarnje neke perspektive, ne povijest iz ovaj, uđbenika. Ili recimo, ne znam, u Iranu sam eh, striktno slijedio traga Aleksandra Velikog, zapravo prvog čovjeka koji je pokrenuo proces globalizacije, ono što danas eh, nazivamo tim imenom. Uh, Istanbul, ne znam, Pierre Loti, jedan stari danas već zaboravljeni pisac ili naš Čedom ili Veljačić na Šrilanci, Pustinjački otok. Dakle, to su neka mjesta koja jednostavno, to su i knjige koje, ako su ijelo i dobre, uvijek, kažem, uvijek im se vrijedi vraćati i više puta čitati, a meni je to značilo da moram i otići na ta mjesta. Tako da sam dosta u vezi tih nekih ovaj, knjiga uh, i posjetio ih i pisao o tome. Tako da i tu sam onda zapravo žanrovski to pretvorio u nekakve priče, gdje jedna priča nekad je više zemalja, nekada je iz jedne zemlje više priča i tako. A ozim što sami pišete putopise, vi i uređujete i priređujete tekstove naših putopisaca, je li tako? Pa je, to je zapravo krenulo tako ovo što pričamo. A, prvo nisam uopće ni spominjao te autore pisce, onda sam malo hrabri postao u tome, pišući o njima eksplicitno nekakve eseje i slično, dokumentarne dijelove, da bi se to na kraju pretvorilo u otkrivanje nekih naših ove, putopisaca zaboravljenih ili nekih dijela a, iz njihove ostavštine koja nisu objavljena bila do sada. Jedan od njih je Tibor Sekelj i s time sam zapravo i krenuo uređivati, pronalaziti takve autore gdje sam ovaj, pišući o tiboru sekelju i ranije povodom njegove 100-godišnjice, nije nešto ovaj, imalo odjeka uglavnom u nekim užim esperanskim krugovima etnološkim ovaj e, i onda sam se povezao tako s tim društvima zvali su me na neke simpozije upoznao sam a, udovicu gospođu sekelj dobio sam a, knjige Sekeljevi u rukopisu koje nisu do sad objavljene. Nekako u razgovoru sa izdavačem, urednikom smo dogovorili da bi to bilo lijepo danas uh, prezentirati, em podsjetiti na takvog jednog čovjeka, a i nekako upotpuniti uh, nekako tu tradiciju putovanja koja ipak postoji kod nas. Recimo ova naša generacija putnika u biti kao da je iznikla nijotkud. Dakle, nakon 90. godina se nije putovalo, nije se objavljivalo, ovaj takva literatura knjige tek dakle nulti godina se to formira na neki način scena počinju prvi lju, prvi putopisli izlaziti od ove dakle naše scene generacije da tako kažem ali se zaboravljalo na sve te pisce ranije koji postoje recimo sada je, evo je pripremljena u tisku knjiga koji će izdat meridijani, to su zapravo prvi put sabrani u knjigu Zapisi braće Seljan. O braći Seljan puno toga znamo, zahvaljujući etnografskom muzeju gdje se nalaze njihovi predmeti i digitalizirana je ta građa, sve je dostupno, ali zapravo da čovjek dobije u ruke knjigu i vidi što su točno pisali, ali ipak je riječ o našim najplodnim putopiscima. Uh, prvih desetljeća 20. stoljeća izvan Evropske, koji su pisali o izvaneuropskim krajevima dakle to je afrika južna amerika što su i danas jako zanimljive uh, destinacije tako da mislim da u tom smislu vrijedi ovaj, podsjetiti na takve ljude a i nekako će lakše biti i za stručnjake istraživati o tome ovaj, malo podrobnije a koliko su se načini putovanja i doživljaj i pustolovine promijenili evo sad kad ste malo proučavali tu našu prošlost pa ne, zapravo kako sam i pisao zapravo za, za isti časopis još uvijek zapravo radim jednu seriju članaka o našim putnicima i putopiscima. Pa je tu recimo i mate svjetski Mate Šimunović, čija je čovjek koji je zapravo sa jednom malom torbom i knjigom u kojoj je skupljao potpise, obišao cijeli svijet u dvadeseta godina neprekidnog putovanja i mnoga mjesta da zapravo prepoznajem gdje sam sam bio. Ali onda gledam i on ima iste pobudu ovaj, vidjeti ta mjesta, obići ih. Sve ono što imamo mi, samo koliko je to danas nama dostupnije ovaj, i u smislu samog putovanja ovaj, eh, tehnički i u smislu informacija o svemu tome. Koliko se on doista mora stavljati ono... Eh, riskirati glavu u biti da bi ove, doživio nekakvu znamenitost koju danas, na kojoj smo možda već i oguglali ove, e, bombardirani svih medija, ne znam, filmova, knjiga i tak pa ni ne obraćamo previše pažnju. Tako da ne znam e, stvari koje on opisuje e, Čičenica, recimo danas u UNESCO e, jedan od najpoznatijih spomenika e, svjetske kulture. Tada su se, tada je tek čini mi se prvi hotel možda tamo otvoren, putnici doslovce koji su se tamo nalazili, njih se moglo poimenca nabrojati ovaj, u, u tom desetljeću. Dakle, a kakav je to danas lokalitet i koliko ljudi dolazi i tako. S te strane je zanimljivo čita. Sve su te stvari još tu, ostaje. Ovaj, a, I onda je dobro zapravo u toj literaturi nalaziti inspiraciju. Neka mjesta, toliko su već prezentirana na svakojake načine ali ih možemo opet doživjeti drukčije i prezentirati drukčije ukoliko sami donesemo nešto u sebi ovaj, o tim mjestima i gledamo kroz određenu prizmu recimo kroz prizmu tih starih putnika pa onda povezujući sa današnjim putovanjem prelamajući to sam recimo radio u dodiru orijenta kad smo kod današnjih putovanja, pandemija je utjecala na gotovo sva područja naših života, osobito na putovanja. Kako se vi nosite s pandemijom i planirate li možda neko putovanje? Pa moram reći da sam se vratio baš iz Konga u veljači, tamo kad je počelo ovo sve, ovo ovaj kaos sa COVID-om. 19. bio sam u samoizolaciji, onoj obaveznoj, dva tjedna, ni za šta. Vidjet ćemo za koju godinu ili koje desetljeće koliko je sve to imao smisla. Neke druge generacije će to istraživati. A koliko vam teško I, pada i ovo zatvaranje granica? Teško je putovati, naravno. Ali opet putujem dosta, moram reći. Jer imamo tu sreću da stvarno živimo u zemlji koja je dosta raznobrsna i klimatski i geografski i, i možemo ići u planinu, možemo ovaj, posjećivati otoke. Sad stvarno... ste se znači koncentrirali na Hrvatsku? Pa nekako da i na za neki način stvarno otkrivam puno više toga u vlastitoj zemlji, nešto šta, na što možda nekad ne bi obratio, obratio pažnju. Ali naravno, dođe mi da <laughs> ilegalno pređem granicu. <laughs> rado bi je tišao negdje van. <laughs> Kako se vi nosite s pandemijom? Pa dobro, u principu ovaj. Mislim čovjek uh, s putovanjima može živjeti i da ne putuje evo, na ovaj način. Putuje. smo sad rekli, a svakako po Hrvatskoj, ovo što je um, Hrvoje rekao, mislim doista svega ima tu. A, negdje zapravo gdje, se, gdje bi inače došao s autom, možeš doći pješice, možeš doći biciklom, možeš kombinirati razne načine putovanja i od toga napraviti avanturu. Meni nekad izlet biciklom ovaj, oko sljemena pobudi neke osjećaje sa dalekih putovanja i osjećam se na neki način ovaj, ispunjeno. Neka to toga. bude i poruka evo, našim gledateljima, tako se mogu na neki način utješiti. Godina za nama je izazovna, teška, no zapravo teškoće, izazovi su neka, nisu iznimka nego konstanta ljudska. S kakvim se izazovima i teškoćama nosio Jack London, veliki američki književnik i pustolov. Vidit ćemo u filmu koji slijedi. A vama najljepša hvala što ste gostovali u emisiji Art la carte. Hvala vam. Aha.